nagraditi ovaj 4. tobogan nije bilo nimalo lako, ali javili su nam iz dječjeg stožera da su uspjeli nešto organizirati i tako da smo ove godine, 2020. ove najveće godine valjda u povijesti riječke kulture, ma nadam se da neće biti najveća baš, ali uspjeli smo ipak organizirati tobogan. Otvaramo ga sa 2 izvedbe istog programa. Večeras smo organizirali filmski kviz na Čajnom trgu gdje su se natjecala djeca u uzrastu od 7 godina na više. Podijelili smo ih nasumično u 4 ekipe te su im pitanja bila iz raznih animiranih i igranih filmova, što Disney, što Pixar, što neki hrvatski filmovi. Zanimljivo je da je na kraju svaka ekipa imala sve točne odgovore, znači od 32 boda sve 4 ekipe su imale 32, te su na kraju sve ekipe bile pobjednik, sve ekipe su dobile nagradu na kraju ovog kviziranja. Mislim, kvizovi su već neko vrijeme aktualni u Rijeci za stariji uzrast, ovo je prvi put da je organizirano nešto za mlađe, pogotovo filmski kviz, tako da ako će biti ovako dobri i ako se pročuje glas da su sve ekipe sve znale, vjerujem da će biti još više zainteresiranih. Hello, ladies and gentlemen, boys and girls, dame i gospođo. Ja sam Marko, ja sam paričaškarstva i došao sam da napravim cirkus. I zato i jeste ovakav grad i zato jesu ovakvi kvartovi. Cirkus po cijelom gradu, u svim kvartovima. Danas se nalazimo u odjelu Zamet Gradske knjižnice Rijeka i svakog dana s početkom od 19 sati s trajanjem do 20:30 do četvrtka imat ćemo radionicu stripa kojom ćemo osnovna školska djeca od 7 do 14 godina i ja pokušati baviti se temom korone, a sve pomoću 9. umjetnosti, odnosno istraživat ćemo kako nam strip može pomoći da se borimo protiv tog dosadnog virusa. Naravno, korona je samo tema našega stripa. Ono što ćemo mi nastojati je osvijestiti pred kojim se sve izborima nalazimo kada krećemo u realizaciju našeg stripa. Znači, zanima nas kreativni proces od ideje do realizacije stripa i zanima nas naravno da svatko, ovisno o svojim predznanjima, stekne neke nove informacije, pokuša se poigrati elementima stripa na način da usavrši svoju vještinu i prije svega da nam ne bude dosadno, da upoznamo i jedni drugi kao i sve izražajne mogućnosti stripa u doba koje nas je sve izludilo i eto, u kojem radimo pod novim uvjetima i ko zna koliko dugo ćemo pod takvim uvjetima raditi. 1, 2, 3. Ožeži! Gradsko kazalište Lutaka Rijeka izvodi svoju priču predstavu Mala sirena.
koja je zanimljiva po tome što zapravo se izvodi interaktivno s djecom. To je iz našeg ciklusa priča predstava, čija je zapravo poanta pričanje priča djeci, što se danas, nažalost, u svijetu mobitela tehnologije možda malo izgubilo, pa se mi zapravo nekako vraćamo na to. Također zanimljive su i ilustracije koje se odvijaju putem grafoskopa, kao i živa glazba koja nas prati tijekom cijele izvedbe.